Roditelji djece koja pohađaju vrtić Kono pobunili su se nakon što su sredinom ovog mjeseca doznali da se vrtić zauvijek zatvara, te da se njihova djeca sele u prostorije u docu koje se trenutačno uređuju. Tražili su očitovanje i pomoć grada, a danas je održani sastanak na kojem su im pružene različite opcije. Pa oni su tražili da im se da točno vrijeme kad će se preseliti, da oni neće izvisiti, odnosno da neće izgubiti mjesto u vrtiću, da neće biti nekog praznog hoda. Naravno da neće biti praznog hoda i da ćemo djecu čim se osposobi prostor na docu preseliti tamo. To su bile naše namjere. Podsjetimo, namjera je da se djeca sele u nove prostorije jer one postojeće u vrtiću Kono nisu primjerene, to jest prostori su derutni, a grad nije mogao u značajnu obnovu jer je u najmu. Intencija grada Dubrovnika nije u nijednom trenutku bila da se nešto radi na štetu roditelja ili na štetu djece, upravo suprotno, prostori dječjeg vrtića Kono su u istinu lošem stanju. Prostor je vraćen pravoslavnoj crkvi, međutim oni su vrlo korektni najmodavac i oni nas ne tiraju da se mi razumijemo. Dakle, što se njih tiče, mi tamo možemo još stati, ali je intencija naša za preseljenjem nije bila ni istek ugovora ili nešto tako slično. Intencija je isključiva bila zbog toga što se prilikom sanacije jednog dijela vrtića utvrdilo da zapravo imamo značajnu trulež i da bi zapravo trebalo provesti uistinu velike investicije kako bi se djeca mogla nalaziti u sigurnom okružju. Ako roditelji žele da još uvijek neko vrijeme ostanu u tom prostoru, i to može biti kao opcija, ali to nije ona opcija koju bi ja preporučio. O današnjem su se sastanku očitovali i roditelji. Zadovoljni smo današnjim sastankom. Komunikacija je bila puno bolja nego na roditeljskom sastanku održanom 13. rujna. S nestrpljenjem očekujemo mail gospodina gradonačelnika koji je obećao poslati do kraja ovog tjedna, a u kojem ćemo dobiti više informacija o koracima koji vode tome da se vrtiću pronađe nova lokacija u blizini sadašnje. Podsjetimo, ono što je roditeljima bilo sporno je to što su o preseljenju čuli tek nedavno. Iz dječjih vrtića Dubrovnik kažu kako su roditelji obavijestili čim su sa sigurnošću mogli reći da su pronašli nove prostore. Pa roditelji su dobili informaciju najbrže što su mogli je dobiti. U tom momentu mi kad su bili upisi u dječje vrtiće Dubrovnik nismo imali opciju doca, ni premještanja vrtića s konala na doc. Onda kad smo vidjeli da se to može odraditi, da možemo prebaciti taj vrtić tamo, da budu u sigurnim, boljim i adekvatnim uvjetima, smo im onda i dali tu informaciju i prenijeli je. Radovi u prostorima na docu su u tijeku, a sve bi trebalo biti gotovo do kraja listopada. Ravnateljica ističe kako su i dječji vrtići i grad Dubrovnik uložili značajne napore i sredstva da vrtić što dulje bude prikladan za djecu, no kako je sada došlo vrijeme za promjenu. S jedne strane, na potezu su roditelji koji trebaju odlučiti žele li da im djeca i dalje idu u Kono u stanju kakvo mjest, a s druge i gradonačelnik koji im je, kako tvrde, obećao poraditi na pronalasku alternativne lokacije koja bi im bila bliža trenutačnoj. Situaciju nastavljamo pratiti, a sve bi trebalo biti jasnije do kraja ovog tjedna.